Pa dobro je da se vratiš k sebi. Baš se nekako potrudi vratiti se k sebi. Evo, ja sam tu gdje jesam. Na sigurnom. Na sigurnom. Na kraju krajeva, toliko je nesigurno u svijetu da nigdje nismo sigurni, ali uđeš li u to povjerenje, ja sam na sigurnom. Bićeš siguran i u nesigurnom. Baš jedno povjerenje antropološko. Pogledaj da li si neki strah pokupio i nosiš sobom. Da li možda neku dijagnozu tešku? Da li možda neku neizvjesnost? Da li možda nesređene račune neke? Joj, neću to otpustiti, oprostiti i tako dalje. Što te to još veže? Što te još to odvlači od ovog mjesta? I onako si tu. I onako ćeš dati svojih, rekla bih, nekih 45 sat vremena, 45 minuta, sat vremena, je li tako? Dati. A kome ti to daješ? Da li ćeš ti to dobiti? Da li je to vrijeme za tebe? Da li je to trenutak? Eto, tebe i tebe, tvoga ja, jastva, našeg jastva. Mi kao osoba smo zapravo najbitniji. Sigurna sam da si već, evo, prospavala noć. Prespavao, vidim da si tu, postojiš, živ si, živa si. Sigurna sam da si ujutro napravila jednu toaletu. Vidim da ste jako lijepi, uređeni, divni. Meni je pogled prekrasan. Isto tako sigurna sam da ste i pojeli nešto. I da ste tijelo svoje ipak opskrbili, eto, sve skupa. Pa i da ste odradili puno na svom poslu, na radnom mjestu, makar je kraj dana. Dakle, pa je li to onda ovo vrijeme za mene osobno, pitaj se. Pa zašto sam ja tu? Tko je to mene pozvao ovdje? Što ja to trebam čuti, doživjeti, dobiti još? Što ja to nemam? Što to nosim? A ne mogu otpustiti. Možda se sjećaš još onog plakata na kojem je pisalo o nekoj radosti, o nekom zdravlju. Pa da li postoji uopće čovjek zdrav na kraju krajeva? I šta je to zapravo radost? Da li se znamo radovati? Kako doći do onog bitnog u životu? Što mi to treba? Pa treba to zastati. Rekla bih stati na loptu ko pravi nogometaš. Ili rukometaš, samo uhvatiti loptu i stati. Da vidim. Kad kažem vidim, šta to znači da vidim? A gdje baciti? Gdje potez napraviti? Kome? To su na pitanja. Kad kažem stati i vidjeti, znači svijest. Svjesno se biće, čovjek. Postani svjestan da si zapravo svjesno biće. Da ti samo treba upaliti to svjetlo, tu svijest. I da zapravo otkriješ, pa gle, ja mogu biti ovdje jedan sat vremena. Ja ništa ne moram. Od mene se ništa ne traži. Baš je dobro. Pa čak i udahnuti. I odahnuti. Možda ne dišem uopće. Čak ja. Dobro će mi doći da ja odahnem. Tako neprimjetno, jednostavno. Mi smo zaboravljiva bića, mi zaboravljamo disati, zaboravljamo gledati, zaboravljamo primijetiti, zaboravljamo se diviti, zaboravljamo se oduševiti, čuti ono što se ne čuje, vidjeti ono što se ne vidi, opipati ono što se ne da opipati. I onda nema zdravlja. Nema zdravlja onda. Onda upadamo u poteškoće. Tako je dobro biti čovjek. Tako je dobro biti ti. Reci to sebi. Dobro je biti ja. Možda ti nitko. Možda ti su ti davno, eto, nisu ti davno rekli, a lijepo je što postojiš. Dobro je biti ti.
Od kad je tebe, bolji je svijet. Uljepšala si svijet, okolinu, društvo, činila boljim. Gle, zaboravljamo to izreći jedno drugom. Ali da nema vas, da nema nas, šta nam vrijedi sve drugo? Ničeg ne bi bilo. Zarastao bi korov u svim okolo nas, da nema vas, da nema nas, jel tako? Svi smo mi negdje nekom lijek. Pa upitaj se, kome si ti lijek? Svima onima koji te poznaju. Vjeruj mi, ti si im putokaz, ti si im izazov, ako si teška osoba, možda, kako ti rekoše. Ti si izazov. O još jednom sebi reci, pa dobro je biti tu gdje jesam. Dobro je postojati. Dobro je svuda oko mene. Dobri ljudi su mi to upriličili. Dobro mjesto, evo tu je ugodno. Zaštićeni smo od nevremena. Evo, to je sabranost, sabranost. Čovjek se treba često sabrati, sakupiti sve dijelove sebe. Možda ćete tako lakše moći čuti ono bitno. Izreći će se tu i tamo neke nekoliko stvari, ali ne moraš sve upamtiti i nećeš moći da ih hoćeš. I možda će ti toliko toga biti poznato, pa ćeš reći, a da, to već znam i sam, sama. A možda će ti biti nešto nepoznato, pa ćeš silno željeti to upamtiti i nećeš, promaknut će, ali ne boj se. Kao što ne vidimo da trava raste i ne znamo kad raste, pa ne znamo ni kad beba raste, popije samo ovako malo, raste nevjerojatno, tako će i sad rasti u tebi nešto, vjeruj mi. Šta će to biti, ne znam. Uopće nije bitno meni, bitno je tebi, bitno mi je da će rasti, da će ozdravljati, da će jačati, da će dolaziti snaga. Eto, kad budeš trebao, tad ćeš je uočiti, tad ćeš je registrirati. Pa gle, ja to mogu podnijeti. Pa, raste će u tebi povjerenje. Raste će u tebi povjerenje. Možda tamo gdje si se užasno bojao, doživjet ćeš jednu sigurnost. Oslobodit ćeš se koje kakvi strahova ili nečeg. Dakle, sve ćeš ti to registrirati tamo gdje budeš trebao, u nekim svojim situacijama životnim. Zato je ovo tvoja situacija životna. Jako je zanimljiv ovaj dječak, ali probaj se sakupiti, držati čvrst, držati volan svoga života. Šta to znači? Mi smo biće intelekta. Da, psihe i tijela, to je naš problem. Zato nas privlači psiha, zato nas tijelo odvlači. Joj, tamo je keks, tamo netko radi, tamo neki prekrasni dječak. Pa kako ne bi se okrenuli? I ostaćemo malo praznih džepova. Promaknut će nam euri. A zamislite da sam došla ovdje s eurima i rekla, gle, pa ne bi prestajali micati. Morat ću negdje zalijepiti eure po sebi da budete gledali svi ravno. Dakle, vidite kako je teško u svijetu. U svijetu buke i prevelike ponude. Jako je teško. Ponude. Pa svi se trude čovjeku pomoći. I kako to da sam opet tužan, jadan, nesretan? Ne mogu, ne znam kuda ću. Ne mogu se izvući iz svojih teških situacija. Ne mogu se odvažiti na neki novi iskorak. Zašto? A gle, svuda oko mene pomažu, jel tako, nude. Zanimljivo je to. Zašto? Zato što se ne možemo sabrati. Prije smo probali malo sabranosti. Sabranost je sakupiti sve dijelove sebe. Čovjek je cjelina. I tijelo, i psiha, i duh. Dakle, treba nam sakupiti, a znamo da u hagioterapiji, evo kao što znate, ovo je hagioterapijsko predavanje. I ovdje ćemo otkrivati to antropološko područje čovjeka. To je ono područje, rekla bih, neistraženo, koje je zapravo područje duha, duhovne duše, gdje se sve nalazi, gdje naša osoba, naša osobnost, naše jastvo, tamo gdje si ti,
to područje, zato se i zove hagioterapija, mada nema ništa sa svetim, iako je hagio, znači svet. Ali to je područje zapravo nisi kupio, nisi zaradio, nisi odškolovao pa ti da prilijepili lijepo antropološko područje, evo diploma. Ne, ne, nisi mogao nigdje steći, nismo mogli, nego nam je dano. Od koga? Od roditelja, mada. Pa nisu mi mogli baš ni ove ruke ovako dati da sam, eto sad, baš htjela. Ne možemo mi roditelji puno dati. Evo, znam, ja sam majka, 6 kćeri, nisam ni spomenula, ali znam dobro da je prva tajna koju sam im odala, niste moji, niste moje cure. Pa vi ste meni dar, nemam mudrovanja, nemam ništa sa vama, ono, doista nemam ništa sa vašim vrhunskim stvarima u vama. Nemam, ne mogu pripisati sebi ono što nije moje. To želim reći. Dakle, da osjete tu jednu slobodu, zašto? Čovjek je slobodno biće. Slobodno biće. Pa tko nam je dao slobodu? Nitko. Nitko nam ne daje slobodu. Da će ti auto, ali će reći, aj gle, ali čekaj, ne možeš potrošiti toliko, ili ako će ti dati posao, moraš doći ujutro u 8, u 7 i do 7 sati radi, točka, eto, to je sloboda. Misliš onda da će ti dati muž kad se udate vi žena, jel tako? A ono, a nema to, moraš ovo, moraš ono, ajmo reći moraš. Pa i muškarcima ništa nije bolje, sredit ćemo i njih. Dakle, ista priča, nema slobode, nitko ti ne daje. Ali daj malo promisliti da si ti zapravo jedno slobodno biće. Kako to da je tebi dano da ti možeš činiti šta hoćeš? Možeš. Dane su ti ruke, ti možeš s njima raditi što god hoćeš. Zanimljivo, možeš grabiti, možeš davati. Oči, možeš gledati nešto što će te poslije raznositi, ne dati mira. Možeš gledati što će ti dobro doći. Uši, možeš slušati tako ružne stvari. Ružne stvari, nešto što te plaši, zgraža. A to i slušamo, htjeli ne htjeli, pa čak i od bližih. Onako, baš da lijepo počastaje, ali tako, sa nekom neistinom. I sad na tebi je. Ti si čuo. Ali upravo ti kažem, u tebi je jedna vrhunska sposobnost, sloboda. Nemoj čuti laž. Slušaj istinu o sebi. A istina je samo dobro o tebi. Istina je ono što te oslobađa, a ne ono što te zarobljava. Vidite, i zato govorim da je važno osvijestiti sebi. Ja sam slobodno biće. Ja se uvijek trebam odlučiti, aha, hoću čuti ovdje nešto. Hoću baš biti ovdje na ovom mjestu. Hoću biti baš sav ja ovdje. Hoću se otvoriti ovoj istini. Šta se to meni ima reći danas? Tko je to mene htio ovdje? Da li sam samo došla zato što sam vidjela na plakatu ili zato što me neka prijateljica pozvala? Ili zato što je netko iznutra? Doista, kao da me iznutra, tako u mojim dubinama, netko dobro poznaje, pa je nekako zov mene bio. Hej, tu možeš, okreni se, vidjet ćeš, čut ćeš, doživjet ćeš. Vidite, to je sve zanimljivo. A znam da je tema zanimljiva zato što se, dakle, govori o radosti i zdravlju i kaže kako ćemo ostaviti uvredu i ljutnju. Da mi je znati kako se to može ostaviti uvreda i ljutnja. Zamislite da sad sve svoje uvrede ostavimo ovdje i ljutnje. Ojoj, pa ovdje bi bilo strašno živjeti onda. Dakle, to je nemoguće. Nemoguće je. Ali ćemo ići slijed dobro, vidjet ćete kako će to dobro doći. Jer evo, kaže ovdje jedno podpitanje, pod naslov kako se osloboditi krivice, uvreda i ljutnje. Koja tebe razara, kaže. Da, to je naš problem. To nas razara, a mi lijepo držimo. Zamislite da nas jako, jako grebe, žulja naš kaput i mi fino nosimo. Šta je nama? Zašto? Zašto? Pa dosta mi je, skinut ću stari kaput, skinut ću starog čovjeka i hoću biti slobodan. Ne nositi tu to što te jako grebe, što te ranjava. A onda vidimo ovdje još kako, kaže, popraviti međusobne odnose. Da bi ih mogli popraviti, moramo znati šta to narušava naš odnose, međusobne odnose sa našim dragima, sa ljudima, sa ukućanima, sa kolegama na poslu, sa susjedima, sa institucijama javnim.
Šta to narušava odnose, evo, naše? Dakle, i zadnje ono, kako se to uhvatiti u koštac sa životom? Šta to znači sad? Prihvatiti, kako ćemo to? Šta to znači uhvatiti se u koštac sa svojim životom? I šta? Ajde, trpiti ovako, stisnuti zube i držati i potisnuti i eksplodirati. Bez veze. Pa da, mi smo opet sam na početku. Mi smo razumna bića. To znamo. Razumom to radimo. To je naš problem. Što mi sve mjerimo. Čekaj, ova knjiga ima toliko listova. Aha, ako dođem tamo potrošit ću sat vremena. Aha, i onako već sve znam. Mjerim, važem. Racio. Ostajem na razini onoj psihofizičkoj. Volim ispomenuti da čovjek ima 4 razine. 4 dimenzije su čovjeka. Ta biološka dimenzija koja nam otkriva biologija i proučava biologija, a liječi somatska medicina. Psihička dimenzija, dobro znamo da je proučava psihologija, a evo i donosi nam neku pomoć psihoterapija i psihijatrija. Jel tako? I imamo tu treću dimenziju čovjeka koja je antropološka dimenzija. To je to područje kojim ćemo mi evo, poraditi na njemu danas, kojom se zapravo tom antropološkom dimenzijom bavi hagioterapija, koja je drugo ime za antropološku medicinu. Dakle, tom metodom hagioterapije se bavi. A imamo i četvrtu dimenziju kojom se mi ne želimo baviti, to je teološka dimenzija, to je odnos mene i moga stvoritelja. Jel tako? Dakle, to nije sada u pitanju. I vidite, ova treća dimenzija je jako važna. Pa koliko mi vremena potrošimo za tu treću dimenziju? Koliko mi uložimo za tu treću dimenziju, antropološku dimenziju? A to je ta dimenzija gdje zapravo, gdje si ti. Ti nemaš osobu, ti si osoba. Isto kao što ima tvoje tijelo, jel tako, somatsko područje, kao što ima organe fizičke, to i takako i znamo puno, pa kad nas zabole možda jetra, pluća, bubrezi i tako dalje, srce, ono kad prestane malo ili kad previše kuca, onda znamo, to su ti organi. Tako imamo niz organa na tom antropološkom području. Nevjerojatno, imamo više od 308 za sad, ali svi dosta su vama jasni, poznati, povjerenje. Zašto ja nemam povjerenja da će biti dobro? To je jedan od organa, pa svijest, prije smo rekli, aha, svjesna sam nečega, upalili smo svjetlo kao u sobi u kojoj postojimo i onda smo u toj prostoriji, vidimo sada gdje ćemo se udariti od neko drvo i tako dalje, stol. Dakle, svijest, postojem svjesno biće. Okay? A onda imamo dalje niz organa drugih, um, intelektom, ja mogu vidjeti ono što se ne vidi, ja mogu spoznati, mogu doživjeti. Inteligentna smo bića. Možemo, pa onda imamo religioznost. Zašto? Zašto ne mogu podnijeti da uopće postoji nešto, a kamoli netko? Kako uopće filozofija sama kaže? Da ne može iz ničega nastati nešto. Da oduvijek je bilo nešto. Dakle, taj nešto je bitak. To nam je jasno i iz filozofije. Tako da je jako dobro to promišljati i razmišljati. I sad se samo malo upitaje zašto ljutnja u čovjeku? Zašto se čovječe ljut? I što je to zapravo ljutnja? Imam li ja pravo biti ljut? Pa ljutnja i bijes jest emocionalna reakcija. I to može, imaš pravo biti na to. Ona može biti izazvana i objektivnim događajima, ali i iracionalnim događajima. I sad, ali zašto je u meni? To je pitanje. Ok je biti ljut, ali ona može biti nerazumna, hajdemo reći. I šta onda? Šta to znači? Ljutnja može biti, ona je, može biti potpuno normalna i zdrava ljudska jedna emocija, okay, koja je kao neka reakcija, opravdana reakcija, zdrava je, prirodna je, ali može biti do te mjere da se pogubimo i da budemo toliko izranjavani, da izranimo sve oko sebe kao da je neko bacio bombu, pa oni geleri, jel tako, ranjavaju sve oko sebe. I šta se onda događa? Izgubi se ta kontrola i ta snažna emocija nekontrolirano ranjava sve oko sebe, a najviše samoga sebe, da do te mjere da se osjećamo poslije užasno,
em što se osjećamo krivi, krivi, mi se osjećamo sami krivi, em što se osjećamo nekako posramljeno, loše, ružno, neugodno, nam je žao, nam je čak. Nam je jako žao kad mi imamo tu jednu izbezumljenu reakciju, vidite. A navodno dobro je, kaže. Navodno je okej. Navodno trebam biti ljut. Znači, u redu je. I sad se pitamo, pa zašto se to tako, takve stvari događaju? Mnoge stvari nas vrijeđaju. Mnogi nas uvrijede. Uvrijede nas oni bližnji. Uvrijede nas društvo, uvrijede nas institucije. Mi nemamo više ni povjerenja u javne institucije. Nemamo više povjerenja u same sebe. Jednostavno se ne usudimo ni ženiti, ni udavati, ni jesti, ni piti. Rekla bih, ili prekomjerno to radimo. Pa dobro, kad se ne osuđujem ženiti, onda ću se 5 puta ženiti i udavati. Tako dalje. Dakle, to sad radimo. Jednostavno, se ne možemo snaći. Ne možemo se snaći u svim tim našim reakcijama. Jer one su tako burne i ta reakcije, ne samo moje osobno, nego i tvoje, i tvoje, i tvoje. I uvijek su iste i sve su razorile te reakcije. Pa zašto? Zašto se to tako pola života smo ljuti na sebe, sa svojim reakcijama ranjavamo druge, a pola života smo ljuti na sve druge oko sebe i na onoga koje je sve. Koji je, rekla bih, uzrok svega. A koji je uzrok svega? Uzrok svega postojećeg. Sve što postoji. Ko je uzrok svega što postoji? Ko je uzrok oblaka, ptice, šume, livada, voda, mora prekrasnog hrvatskoga, rekla bih? Pa tko je to uzrok? Pa uzrok može biti samo dobro, što ne? Jel' tako? Samo dobrota može biti uzrok ljepoti toj dobroti. Tko je uzrok ljepote beba, dječice? Tko je uzrok svih vas, divnih ljudi? Koje su to vrhunska bića? Čovjek. A tek žena. Muškarac. Pa mislim da to je nevjerojatno. Onako kad ga malo gledaš s jednog kraja, pa vidiš ženu, koja je to čudesno biće. Da se ne može ni ona sama snaći, a očekuje opet od jednog još zanimljivijeg bića, muškarca. Jednostavno se ne možemo i ne znamo diviti. Zašto se ne možemo diviti? Zašto ne znamo biti? Baš zato što smo mi zapravo okrenuli se od sebe. Ostali smo sami, a sve imamo. Nisu sada više kuće tako daleko jedna od druge. Jedna kuća ovdje, pa sad ne znam di, na drugom kraju druga kuća. Pa sad dok dođeš tom susjedu, pa nemaš telefon, pa si sad pola dana sam i onda ti je tako teško biti pola dana sam. Ne, nego smo svi tako blizu, a užasno se osjećamo sami. Mi ne želimo biti mi. Mi se želimo odvoravati, mi želimo biti netko drugi da bi me se moglo prihvatiti. I pogubimo se totalno. Nema više originala, nema više autentičnosti. A čovjek, tko je čovjek? Jedinstveno biće. I ne trebaš se truditi, čovječe, ništa. Ti si onako vrijedan što postojiš. Ono, trudim se ko luđak da me neko prihvati. Pa šta mi je? A ja već vrijedna po tom što postojim. Kad bi to znali, jel da? Dakle, sve ćemo to odraditi još i praktično. I zašto smo, kaže, narušili te odnose ljutnjom? Ljutnjom su narušeni ti ljudski odnosi, pa imamo probleme i na ulici čak. Pa dosta da nas netko pogleda. Ili kod liječnika, radije neću ići jer sam već povrijeđena, ljuta, pa bolje da ne idem i tako dalje. Vidite, sve su to ljutnje koje stvaraju uvrede. Onda, nakon svega, mi upadamo u samu krivicu. Zaraženi smo mi mržnjom. Osobno se zarazimo mržnjom od tih ljutnja. I te ljutnje razaraju zapravo to naše antropološko područje, našu vlastitu osobnost. I sad, zanimljivo, ta mržnja koja je prerasla u jednu, iz jedne ljutnje, zapravo u jednu uvredu, ona prerasta i u mržnju i stvara se rana. I dolaze rak rane. Pa ne moram ja imati baš taj kancer, rak psihofizički, ajmo reći fizički, na svom somatskom području. Nego imam tu jednu rak ranu, bol, jednu muku. Znate, jednu, da se ja nemam razloga kao radovati. Ne da mi se nigdje.
ili ništa nije vrijedno i ne zalažem se za društvo, ili samo vidim ništa ne valja. Ne valja ništa. I gdje ne valja? Ma ni u mojoj obitelji, gle ni na meni. Gle, morat ću onda popraviti malo nos, malo lice, pa malo kosu i tako dalje. Pa ne valja ništa. Pa ću kupiti nešto da se osjećam bolje, da nešto vrijedi. Vidite koji to užas u čovjeku. A onda, ako i to ne vrijedi, promijenit ću svoju obitelj. Kako ćeš je promijeniti? Ajde, makar. Možda neki zamijene, uzmu majku, drugu, ali lakše će biti ženu, zamijenit ću ženu, uzet ću drugu. Pa muža, pa ću uzeti drugog i tako dalje. Sve su to muke naše što mi ne znamo odgovoriti zašto mi to radimo. Zašto? Samo zato što čeznamo za tom jednom, rekla bih, ljubavi, pažnjom, prihvaćanjem, dobrotom. Svaki čovjek čezne biti dobar. On u svojoj dubini čezne biti dobar. Sad se sjeti nekog vrlo zločestog u tvom životu kojeg smatraš da ti je zločest i da ti je vrlo velike stvari neugodne napravio. Eto, baš taj čovjek čezne biti dobar. Zamisli. A mi dok ga vidimo i dok nam netko sliči na njega, mi se već asocira nas. Zamislite. Zašto? Zato što su u čovjeku te ljutnje ostale. A što je ljutnja? Pa ljutnja je zapravo već postojeća uvreda. Ona postoji uvreda, to je samo reakcija, rekli smo prije. Ali mene neće zaboljeti zdravo tkivo. Da me sad netko potapša po ramenu. Hej, kako si? Ništa me ne boli. A da sam tu ranjena, da imam tu šavove, pa da me lijepo potapšaš, e daj, molim te, nemoj. Jauk, znate. Dakle, mi se čudimo zašto tako reagiramo. Zašto takve reakcije? Zato što postoje već u nama uvrede. Uvrede. I one bole. Netko te takne na već postojeću uvredu. I sad je pitanje, pa dobro, kad smo mi tako izranjeni, mi zapravo time izranjavamo i ranjavamo sve oko sebe. I što? Ljude, prirodu, životinje, sve mi ranjavamo. Ili stavljamo nešto što nije na pravo mjesto, stavljamo na krivo mjesto. Jel tako? Mi ne znamo poštivati zapravo ništa živo. A rekla bih i neživo. Nije nam stalo ni do materije. A čak i znanosti dokazuju da je i u materiji postoji duha. A ne samo da ga ima svuda. Šta to pokreće čovjeka? Šta to pokreće njegovu ruku? Njegov pogled? Pa ipak nešto pokreće. Ne možemo sad upaliti dugme i podignuti ruku. Znači, sve nešto pokreće. Sve pokreće ta nevidljiva snaga i sila iznutra. I zato je dobro da mi kao čovjek otkrijemo i kako, da bi mi mogli izići sve te muke, okay, da bi mogli nekako se snaći, mi moramo otkriti pa tko je to čovjek. Pa čovjek je čovjek savjesti. On je odgovorno biće. A kome? Pa ja ću sada odgovarati ovdje knjižnici ako nešto porušim i poparam. Vidite, i savjest će me isto malo, bit će mi neugodno malo pa ću se ispričati. Ali kome ću ja odgovarati kad me nitko ne vidi? Kad nitko nije vidio da sam nešto poderala, pokrala, razbila, uništila. Vidite, čovjek se osjeća u sebi zato kriv. I on radije da se ne osjeća tako, on će radije zatvoriti i malo pogurati unutra. Pa daj, pa to svi onako rade. I mi jednostavno ignoriramo tu jednu reakciju, odnosno tu jednu odgovornost našu. Savjest je tu da ti kaže, pa čekaj, ti si odgovoran za ovo. Nemoj tek tako okrenuti se i otići. I bilo bi dobro da se okrenemo i naš je najveći problem što mi ne priznamo. Što se mi uvijek opravdavamo. Mi čak dođemo i kod liječnika i kažemo, znate, prehladila sam se kašljem, ali morala sam, znate, po kiši sam morala trčati. Mi se stvarno uvijek opravdavamo za stvari banalne, je tako? I to je ta jedna krivnja vječna u nama. Mi smo diskona krivci zapravo. Pa zašto? Zašto? Pa imamo čovjek, mi smo čovjek intelekta. Mi jednostavno znamo, ipak je netko vlasnik svega ovoga. Evo, u ovoj knjižnici znamo ko je vlasnik. Ovo područje, ovaj grad, ljudi koji su odgovorni za to, jel tako? A tko je vlasnik svemira, zemlje? U čijem svijetu ja živim? Je li to od moga oca? Pa mi je lako raditi što hoću. Pa mi je lako mrziti. Pa mi je lako
ne poštivati. Znate, mi jednostavno smo odgovorna bića, pa možemo se upitati, prije sam rekla svjesna bića, okay? Pa savjesna bića, pa jednostavno intelekt imamo, inteligentna bića. Gle, ja sam u svijetu nekoga, pa neko je ovaj svijet morao stvoriti prije mene. Od uvijek je netko bio, ne može biti iz ničega, ne može biti nešto, ne može nastati iz ničega nešto. Dakle, ta svijest nam govori da smo mi ipak u nekome. Mi smo kao u utrobi majke. Zamislite malo dijete koje je u utrobi majke. I jednostavno, kada dijete prije vremena, rekla bih, mora izići, ispadne, gdje ga stavljamo? U inkubator. Ja bih rekla da je hagioterapija jedan inkubator. Kad malo ispadnemo iz... da je inkubator, da hagioterapija ima svega. Stvarno. Da možemo doista otkriti sve ono što nam je potrebno. To je istina o nama, to je jedan temeljni lijek. Istina. To je nešto prekrasno. Dakle, mi kao svjesno biće, mi moramo jednostavno znati, a gdje sam to ja sigurna? Gdje sam to ja sigurna? Gdje to mogu dobiti mir? Osjećati mir? Nakon čega? Nakon čega? Kad se najedem pizza ili palačinka, a ne bi rekla baš. Znači, kako se to mogu osjećati u miru? Pa čak mi koji imamo djecu. Pa ne, razarate nešto, nemir, osjećaš se krivim, uvijek neka krivnja. Trebala sam ovako, mogla sam onako. I kad opet dođemo do toga, nema šanse da ću to napraviti. Opet pogriješim. Vidite, mi činimo ono što ne želimo. I onda ta krivnja. Dakle, imamo čovjeka i sa organom religioznost. Pa kakav je taj naš odnos, nas? Kakav je tvoj odnos, upitaj se tebe i tvoga stvoritelja. Tko je tebe stvorio? Dobro, ako te stvorio otac i majka, kakav je taj tvoj odnos oca i majke? Da li je to tako savršen odnos? Da li ih jedva čekaš vidjeti? Da li su ti dali slobodu da možeš činiti šta god hoćeš? Da li ti dadu snagu kada nemaš snage, kad ti treba? Da li ti oni umjesto tebe kad ideš na operacioni stol, oni idu, kažu ja ću se operirati, ja sam išla sad operirati štitnjaču, a bome ni muž nije mogao umjesto mene opodnož, ni svi oni koji me vole. Opet si sam. Pa dobro, tko je taj onda, taj tvoj naj stvoritelj? Tko je taj? Onaj koji ti je prsten dao ili onaj koji te je stvorio? Otac, majka ili tko? Koji ti je dao sve? Pa tko je taj u kome ima sve? Sve što meni treba. A šta to? Pa i snaga da mogu podnijeti jednu operaciju, da mogu podnijeti jednu nepravdu, da mogu podnijeti, evo, jedan napad na sebe, da mogu ući u mir, da mogu biti mirna tamo gdje je nemir. Što će meni mir tamo gdje je mirno? Trebam ja doživjeti sigurnost tamo gdje je nesigurno. Trebam ja vjerovati da će biti dobro, iako kažu da nije dobro, da nema dobra. To meni treba. Pa inače ne mogu se usuditi, ustati se ujutro. Pa ljudi se zato i ne ustanu ujutro, znate. Ostanu zauvijek sami, povuku se u sebe. Ili se ne odvaža na neke svoje iskorake. Dakle, gdje je problem? Gdje je izvor svih tih muka, svih zala među ljudima? Svih zala. Pa i u ljudima, pa u pojedincima, pa u društvu. Gdje je izvor, čovječe? Šta se događa? Mi dobro znamo da postoji zapravo u svakom čovjeku, kao što smo prije rekli, čežnja za dobrim, da bude dobar, tako i u svakom čovjeku postoji malo zla. Neka mi se javi neko ko nema malo zla u sebi, malo sebičnosti, malo onako neke zloće, nekog ne znam, čega još. Dakle, uvijek mi nešto mjerimo, nešto mi hoćemo. Koliko god, i ja onome koji misli da je dobar. To je ono što ja ne mogu mojoj djeci posvjedočiti i reći ja sam vam dobra, ja neću to. Evo, sad moja najmlađa kćer, 12 godina, ako je vidim na mobitelu, ja moram prije reći i još što me ovaj mobitel zaveo. Užas, pa ne znam šta mi je. Stvarno sam potrošila vrijeme bez veze sada. Kako tebi ide? Gledaj, ti si, jel da? I onda je ona okej. Okay. Onda je ona,
rekla bih, razoružana. Onda je ona sigurna. Onda ja nisam neki policajac koji je lovi i neki zločesti koje hoću uhvatiti. Aha, ti si ta krivac. A ili isto tako muža. A šta nisi došao na vrijeme, pa gdje si do sad? Pa da ja kažem, gle kako sam lijepo zapela tamo negdje. Pa sam ostala malo. Pa sam malo popila kavu ili ne znam. Pa dakle, izreći o sebi. O, da vi vidite kako se ljudi rastope pred vama. Gotovo je, dobili ste ih. Zašto? Što smo mi svi u bijegu. Mi svi bježimo jedan od drugoga. Čak bježimo od svoje savjesti. A mi smo odgovorna bića. Umjesto da se okrenemo k sebi i kažemo, hej, šta je to sa mnom danas? Kako to da nisam uspjela ono što sam trebala? Ono što sam htjela? Samo u ovom jutru promaklo mi je. I onda se susrećeš sa sobom. I onda, onda se tvoje ja otvara tebi. Tvoja duhovna duša sva sretna i kaže, da, čeznem da me pogledaš. Da. I onda ti pogledaš u nju i jednostavno se doživite. Ta tvoja psiha i tijelo i tvoja duhovna stvarnost. Duhovna dimenzija, duhovna duša, antropološko područje, sveto područje, neraspadljivo područje, vječno područje. Onda si ti. Upravo kada su me, evo kad sam iz Samobora išla s autom vamo, nazvao me moj otac, je zanimljivo. On mene uvijek zove kada idem neka predavanje, kada trebam držati neka predavanje. Ali on ne zna to, vjerujte mi, on ne zna. Ja sam sebe ulovila, ovako, zazvani, oh no, ne dolazi obzir, ili javim se i to. I onda sam rekla, ok, sad ćeš ipak pričati o toj ljutnji, pa gledaj, ajde ti otkri malo šta se događa s tobom. I zanimljivo, nisam ja znala da će on mene zvati. Ali ja sam, s obzirom da sam se malo pripremala, poradila na sebi. Pa ne mogu doći pred vas bez šminke, jel tako, nije fair. Moram se našminkati malo iznutra. I nazove on opet. Ja, wow, ja ono sva sretna. Hej, halo, di si, tu si. Čak mi je došlo ono kao u sekundu, znači moje tijelo upamtilo. Nema šanse, ignoriraj. Ja se sjetim, ne, ja sam poradila, ja znam šta je, u meni je bio problem. Di si, kako si, šta radiš? Pa evo, sam sam. I ja kažem, pa ti si super, zamisli kako je dobro biti, ti to možeš. E, šta se događa? Prije je on nazvao, evo sam sam, baš te briga, nema tebe. Sve ćeš ti druge pomoći, ne mene. I čitao sve izreče. I ja onako u opravdavanje, opravdavam se. Pa na kraju se ti ljudiš, čovječe. Zašto? Pa tu je već uvreda postojeća. Pa već sam ja sređena nekad odavno, jel tako? E, i onda sam ja, doista sa jednom, ja sam otkrila, u meni je problem, ne u njemu. Ja kažem, a gle mene, opet ja, da, u pravu se, vidiš, opet ja idem drugima, a nikako tebe, a šta ćeš? A kaže on, pa koji je danas datum, jel ti znaš? Sad se mislim, no, sad je još neki važan datum, a ja, o, sad će biti još jedna bomba. Nije me uspio srediti prije, pa opet pita. A ja kažem, a znaš mene kako sam grozna, ne upamtim te bitne stvari, gle. Sad ja to već ga razoružam. A znaš, pa da, i onda mi govori da je datum našega njegovog oca kad je on umro, jel tako? Vidite? Sad vidite koliko je to njemu važno, ali ja otkrivam. Današnji dan je umro tvoj djed. Kako si to zaboravila? Svaćate? I ja ono sva, wow, super, hvala ti što si me rekao, da, divno. Želim reći da me to, dakle, nije me razorilo, nije me srušilo, nije me uznemirilo. Znate, ja sam razumjela njega. Shvatila sam ga. Zašto? Pa jer sam ja otkrila svoju izranjenost. Pa on je mene već u postojeću uvredu povrijedio. Ona je bila uvijek negdje tu. A to je problem. Dakle, prozvat će me se. Zamislite kako je to opasno. Ali zanimljivo, evo, vjerujte mi, nikada on ne zna gdje ja idem, ali redovito me zove. Kad god su moje predavanje, kad god seminari, kad god, bilo u autobusu, bilo u autu, bilo ne znam na kojem putu, točno tada. Zanimljivo. Dakle, ma reći ćemo mi telepatija, svašta ćemo mi reći, ali treba riješiti to. Šta nam vrijedi naziv, da znamo. Treba meni mir, trebam ja njega podignuti. On je bio tako sretan. A ja sam baš mislila to vrijeme još malo šalabaktere pročitati. Ja sam tako bila sretna što sam mu mogla dati donijeti. Dakle, jako je važno da mi otkrijemo izvor svih zala.
svih zala među ljudima. I u društvima i u pojedincima. Svačate, to je važno. To je opće zlo. Opće postojeće zlo. I krivnja u svakom čovjeku. Nema gdje nema krivnje. Pa mi smo već od iskona neki krivci. Svačate, uvijek neku krivnju nosimo. Dakle, kako mi doći, kako mi izići odatle, to je naš problem. Jedino ako surađujemo s onim ko nas najbolje poznaje. A tko nas to poznaje? Tata, a? Sigurno. Muž, žena, djevojka, mladić, kćer, sin. Pa ćete, sine moj. I onda je gotovo. Razore se još više odnosi drugih. Ili kćeri, ne znam. To je malo. Dakle, ne tražiti odgovor ni rješenje u čovjeku. Čovjek ti može dati samo ono što ti sam imaš, čovječe. A ti izbriše čovjeka zato što ti nije uspio dati ono što nema. Kao da kažeš nekom svom dragom, hajde, molim te, idemo maraton trčati, a on ima slomljenu nogu. Pa šta radiš? Pa ne može. I očekuješ nešto što ne može dati. Ne može ti dati 50 ruža ako ih nema. A ti očekuješ tu ljepotu, osmijeh, razumijevanje i tako dalje. Dakle, naš problem je u padu. Mi padamo. Uvijek je nekako u nama. Ali to ne govorimo ovdje da mi tražimo, da mi opet kažemo, opet je prst na meni, opa, nije fair, pa dosta mi je. Svi upiru prstom u mene, sad ćete još i vi. Ne, ne, ne. Dakle, problem je ako ja pristanem samo na zlo. Ja ću pasti, 100%. Kao što je beba. Kad si bio mala beba, jel tako, padao si svaku minutu. I šta radiš? Odmah se mala beba ustaje i hoda opet iznova. Zanimljivo. To je nama problem. Mi se ne ustajemo. Pao si, pala si, it's okay. Samo se ustani i reci, oh, okay. Ali ja ne pristajem na ovo zlo. Ne pristajem. Ili ispao si iz dobrote, to je to, iz dobra nekoga. Učinio si nešto loše, učinila si nešto što nije dobro, činiš. Čuli smo prije, jednostavno si čovjek savjesti. Savjesti kaže ti si odgovoran za to. Ti si odgovoran za to što si pao, što si ispao iz te dobrote. Kao da se sad negdje, evo, vozimo sve u jednom vagonu lijepo i umjesto da se držimo ovako, ako se ne držiš čvrsto, ispašćeš, jel tako? Nema priče. Ti se moraš držati za nešto što je sigurno. Ma koji je to tvoj temelj? Tvoja sigurnost? Tvoja egzistencija? Je li tvoja egzistencija tvoj posao? Tvoja plaća? Tvoj stan? Tvoja kuća? Plaća od nekog drugoga? Pa šta vrijedi? Nigdje se ne osjećamo dobro. Mada ne znam koliko imamo. Mada ne znam koga imamo iza sebe. Nekog bogatog, nekog dobrog, nekog liječnika, ne znam koga, ili smo sami liječnik ili nešto. Evo, danas su me mnogi zvali, joj, pa kaže, hoće li biti uživo? Ili možete li, molim vas, možemo se poslije, kaže, čuti? Ili individualne se sad jako puno traže. Mislim, pa čekaj, neka poslušaju poslije. Zašto ljudi uvijek misle da će moći dobiti... da će moći dobiti bolje, hajdemo reći, osobno. Samo neka shvati, o, ja sam to vrhunsko biće. Znači, odatle ćemo krenuti nekako. Cijeli naš antropološki organizam, on postaje nesposoban funkcionirati ako smo izranjeni iznutra. I to je ono što nas pokreće iznutra. To je kao gorivo u autu, jel tako? A možeš imati ne znam koje je vrhunsko, ne znam koje je dobro auto, ajde, ne poznajem sad neke marke, pomognite mi vi muškarci tamo neko dobro. Porsche. Porsche, bravo, hvala ti. Zamisli Porsche, pa čovječe, šta vrijedi ako nema goriva? A to ti je kao žena bez ljubavi, aha, sad ću ja reći s ove strane. Koja lijepa žena može biti ne znam kako lijepa? A što ako nije svjesna svoje ljepote stvarne? Što ako nije svjesna da je ona vrijedna bez botoksa ili bez neke, ne znam koje, popravka po licu? Dakle, što ako nije svjesna svoje vlastite vrijednosti, tada ne može ljubiti te kako treba. Ne može. Ne može biti ljubav. Ona onda može samo dati ono što ima opipljivo. I to je ništa. Ali ona može biti netko. Biti tebi sve. Biti tebi sigurnost, tvoja oaza. Biti tebi
da kad prođeš kraj nečeg što te želi privući, hajmo reći neka ovisnost ili nešto, tamo gdje si ti slab, ona će biti tebi zov tvojih dubina i reći tu sam, čekam te. E to je ono, ona je netko. Znači ona je tvoja sigurnost, tvoj temelj, tvoje postojanje, tvoje, samo ako je u temelju svom, utemeljena ona u temelju, onda nam i vidljivi naši budu to. Dakle, uvijek je važno, pa tko je to moj temelj? Temelj iz čega si postao čovječe? Iz čega si nastao? Evo, pa sad za trenutak samo onako probaj malo praktično ćemo odraditi. I praktično, sad smo puno toga čuli, rekla bih, jako puno vam je poznato i teško ćemo moći upamtiti, ali ajmo opet skočiti u jednu stvarnost. Zapravo pravu stvarnost. Da, prije smo ušli ovdje u našu knjižnicu. Ajmo uskočiti u stvarnost gdje ima sve, ne samo knjiga. Šta ti to fali? Gdje bi ti to bio i bila? U koju bi ti to knjižnicu ušla? Ali gdje ima svega, baš sve ono što je tebi potrebno. Rekla bih i svih onih koji su ti neizmjerno važni. Gdje je to? Koja je to stvarnost? Ne znam, malo upita, razmišljaj, promišljaj. Jednostavno, možda već dugo nisi promišljala, promišljao. Šta to znači? To nije samo razmišljati, razlomiti nešto, pa mjeriti racijom. Ne, to je jedna intelektualna sposobnost, intelekt gdje mi možemo spoznati nešto, otkriti. Gdje možeš doživjeti. Doživjeti povjerenje, doživjeti sigurnost. Šta to znači? Kakvo je to povjerenje? Šta je to doživjeti? Pa šta, ima oči to povjerenje? Ima li ta sigurnost oči, ruke? Da, jednostavno, baš se potrudi. Jer je ovo temeljni lijek, terapija. Temeljni lijek je zapravo istina. Koja je to tvoja istina? Čuli smo prije da je ranjivost i ranjenost manjak istine, manjak dobrote, manjak ljubavi, manjak ljepote. A tko to sve ima? Tko to obiluje istinom? Tko to obiluje dobrotom? Tko je sav dobar? Tko je apsolutna dobrota? Kome ja to mogu poći? Kome se mogu okrenuti kada me moja savjest prekorava, kada je ranjena, kada mi ne da mira, kada me muči, kada se osjećam krivim? Tko je taj koji me može opravdati? I kada se osjećam nesigurno, zarobljeno, u ovisnosti, neko je zgrčena, upadana, zarobljena, a želim silno slobodu, kada se osjećam u strahu nekom, u nepovjerenju. Tko je to? Koja je to? Tko to ima istinu koja me može osloboditi? Tko će mi reći istinu? O meni samom, o onom što me muči, o možda jednoj teškoj bolesti, tko će mi reći istinu? Da li je tvoja istina da je tvoja bolest novi početak? Da tvoja bolest, tvoja poteškoća izazov da ti otkriješ svoje vrhunske sposobnosti? Da li je to istina koja će te osloboditi svih strahova, svih nesigurnosti, koja će te povući gore? Pa da se onda odvažiš, hajdemo reći, bolestan na neke vrhunske stvari, na neke teške stvari, da se čude drugi. Vidiš, ipak ti to ne može samo čovjek dati. Ali doživi sada, ti si inteligentno biće, doživi tu istinu koja ti kaže ništa za tebe nije, što je za tebe
ništa nije za tvoje loše. Ništa nije, nego sve je za dobro. Sve što je pred tobom i u čemu se nalaziš za tvoje je samo dobro. Pa kako može biti dobro nešto što je loše? Samo da živi, ali moguće. Zar je za mene dobro ono što mi je teško? Tko je taj koji nema manjak istine? Koji nema boli, bolesti? Koji nije okrnjen? Koji ne razara? Koji ne plaši? Trebam nekog. Koga? Pa tko to ima sve? Pa samo onaj tko ti je dao sve. Sve. Tu tvoju ljepotu iznutra. To tvoj taj tračak dobrote. To tvoje samo dobro koje je u tebi dano ti je. Neka se čudiš zašto si tako dobar. Pogledaj koliko dobra na tebi. Samo izvanjskoga, opipa ruke svoje, noge, lice, kosu. Pogledaj okolo. A koliko tek u tebi dobra? Koliko si danas dobra napravio samom sebi? Odradio neko dobro. Pa što živi tu dobrotu? Dobrota je ta koja me daje pogon. Jedan korak bi bio jako dobro odraditi. Da bi mogao još više doživjeti. Hajde probaj oprostiti sebi. Da li si ikad oprostio sebi? Oprostila sebi. Šta te to muči? Šta to još držiš u sebi? Šta ti još pred očima non stop nešto iziđe što te muči, pa se ne osjećaš dobro? Pa imaš osjećaj, joj, ko zna šta mi se može dogoditi zbog toga i toga, a ono nitko to ne zna. Samo znaj jedno, sve se zna. Ama baš sve. Ništa se ne može skriti. I pogledaj tu stvarno, apsolutnu dobrotu, koja zna tvoju krivnju, koja zna tu tvoju muku. Gledaj, i tebi je već davno odnešena. Uzeta je ta tvoja krivica, a ti je nosiš još. Hajde sad reci, pa tako sam sretna, ne mogu vjerovati. Ja nosim krivicu koja je zapravo uzeta. Baš i dopusti da te se odnese. Čime? Pa čovječe, time što pogledaj tu zahvalnost, pogledaj zahvalnošću svojom, pogledaj koliko ti je dano unatoč tome što imaš tu krivicu. Ništa ti nije oduzeto. Pa ako si možda ukrao, gle, ruke ti nisu oduzete. Pa ako si gledao, gle, oči su još tu. Pa ako si izgovorio svašta ružno, bome još možeš govoriti lijepo. Hajde sad, stvarno se oduševi tom apsolutnom dobrotom. Pa nevjerojatno. Apsolutna dobrota. I sad mi daje slobodu da se odlučim za dobro. Baš se odlučim, već ne pristajem na nikakvo zlo. Evo. Ja prihvaćam svoju poteškoću. Baš prihvati ono što ti je jako teško. I oprosti sebi. Ja sebi opraštam. Razumijem se sada. Jasno mi je. Iz neznanja sam. Iz nemoći. Iz ovisnosti. Iz svoje slabosti. Ja jednostavno padam i činim ono što ne želim. Sad oprosti sebi jer je tako tebi oprošteno. Nitko nije ti zamjerio. Nije. Ništa ti nije uzeo. Ne moraš platiti ne znam koliko zato što si napravio to i to. Sad oprosti onome koji sve drži, iz kojeg sve izlazi. Možda ti se čini, gle kakav si, nisi mi dao da živim u Hollywoodu, da sam rođena u Hollywoodu, nego baš ovdje. Dosta mi je toga. E, da sam makar u Irskoj. Ah, ti si taj krivac. Gle šta se događa tamo. Gle koje užasne stvari. Da, da, tad postojiš. Hajde probaj reći, opraštam ti, jer te ne razumijem. Ja ne znam zapravo ni tko si, ni kako ti je ime. Ja te ne poznajem. Ja nikada s tobom nisam pričala. Ja te nikada nisam čula. Jednostavno ne znam tko si. Ali kao da si sve u svemu, nema gdje te nema. Sve držiš. Gdje god se okrenem, znakovi tvoje prisutnosti. Nevjerojatno. Kao da odiše sve tvojom dobrotom. Ti sve držiš. Čitav svemir.
mogu biti na nekom mjestu katastrofe i ratovi, ali gle, nije na čitavom, na čitavoj kugli zemaljskoj. Gle, kako ti uvijek nadgledaš sve, unatoč zloči ljudskoj. Pa izgleda da je samo jedno dobro, izgleda da je samo jedna apsolutna dobrota. Pa kako to da ti ljubiš i dalje čovjeka? Čovjeka, pa izgleda da je samo jedna bezuvjetna ljubav. Kako to da sam ljubljeno biće, unatoč zloči svojoj? Pa ti si onda bezuvjetna ljubav i mene nitko ne ljubi bez uvjeta. Svi mi nešto uvjetuju. Zvaču te ljubav, bezuvjetna ljubav. Moje te dubine poznaju. Moje te dubine čeznu. Moje te dubine ljube. Prihvaćam svoj život baš takav kakav jest. Ne želim biti netko drugi. Baš želim biti ja. Ta koja jesam, taj koji jesam. Baš me briga šta će drugi reći. Dosta mi je tog bunta iznutra. E, ne dam, ne pristajem na taj bunt da sam netko drugi. Pristajem biti ja. Originalno, jedinstveno, neponovljivo biće. Pristajem biti žena. Pristajem biti muškarac. Pristajem biti onaj koji jesam. Ona koja jesam. Pristajem. Pristajem. Baš mi je to izazov. Baš mi je dobro u meni. Meni samoj, meni samom. I kako ne vidiš da trava raste, i kako ne vidiš da dijete raste, tako ne vidiš da u tebi raste novo povjerenje, nova ljubav, nova snaga, novi mir. Ne vidiš kako u tebi ozdravljaju tvoje vrhunske sposobnosti. I sigurna sam da ćeš u idućim situacijama doista sasvim drugačije reagirati. Da ćeš razumjeti čovjeka do sebe. Da ćeš razumjeti čovjeka u sebi. Jer znaš i sve u tebi zna da samo jedan vodi, samo jedan ljubi, samo jedan zna, samo jedan oslobađa. I tako je dobro biti ti. Baš neka čuju tvoje dubine. Tako je dobro biti ja. Redovito čini higijenu. Ne slušaj druge. Jednostavno govori sebi, tako je dobro biti ja. Prihvaćajući sebe, prihvaćaš nove izazove u životu. I sve poteškoće bit će ništa, jer u tebi su sve snage. U tebi je sva sposobnost koja može iznijeti sve na dobro. Ti si sebi najbolje što imaš. Lijepo je što postojiš. Hvala vam.